Google mape su ogromna pomoć za sve jer je to bolje predstavljenje klasične mape. On nam daje 360 pogleda na područja, orijentire i obližnje objekte. Ako vam je dosadno, također možete da napravite šetnju pomoću Google Mapsa, međutim postoji nekoliko jezivih stvari koje možete naći u različitim dijelovima svijeta. Ispod je lista prvih 10 jezivih koordinata Google Mapsa koje treba da provjerite. Broj 10. Ljudske usne u Sudanu. U gornjem pogledu možete vidjeti područje kao slatke crvene usne čovjeka. U stvarnosti to je formacija brda koja se može naći u Garbu, Darfinu i Sudanu. Ako imate divnu maštu, možda ćete moći misliti da možete progutati okolinu i sve na njemu možda sadrži crnu rupu i ne znate gdje ćete završiti, stoga možete biti malo jezivi ako razmišljate o tome. Brodogradilište u Indiji. Osim nesreća na kopnu, postoji neki u moru koje vode ka potopljenim brodovima na ostrvu Seven Sentinel, južnom Andamanu, Andaman i Nikobarskim ostrvima u Indiji. Vidjet ćete najveću brodolom na Google Earthu, to jeste Mapsu. To je SS Jassim koji je bolivijski teretni trajekt na 265 metara koji je obilazio na kopnu i potonuo na Wingef Reefu 2003. godine. Ljudi ne mogu stvarno posjetiti mjesto jer je to dom opasnog plemena. Prema izvještajima, ostrvo je gotovo veličine Manhattana, ali nikada nije imalo spoljašnji kontakt. Pored toga, pleme su ubila 2 ribara kada su išli na to područje. Mesa Huerzenta, Novo Meksiko. Područje sadrži etše 2 velika dijamanta okružena parom preklapajućih krugova. Autor po imenu Jen Svin rekao je da je to bila oznaka za skrivene bunkere za Sajentološku crkvu. Simboli koriste Sajentolozi kao vodič nakon što su izbjeglice planetari Armagedon i vraćaju se ravno. Čudni trougao u Australiji. Slika je otkrivena još 2007. godine, a ljudi brzo ističu da je u sredini polja čudan trougao sa tačkama. Ljudi koji vjeruju vanzemaljce brzo su izjavili da je NLO lebdjelo iznad zemlje, međutim, neki su tvrdili da to može biti vetroelektrana na daljini upravljanja sa 3 seta žica koje formiraju trougao, a srednji dio prima i prenosi kontrolne signale. Pentagram u Kazahstanu. U izolovanom uglu Kazahstana naći ćete ogroman pentagram veličine oko 1200 metara u prečinku. Možete vidjeti sliku na južnoj obali gornjeg Tobolskog rezervoara. Ljudi su mislili da je povezano sa vjerskim sektama, ali ispostavilo se da je jednostavno obilježje parka. Sandy Island. Bila je 2012. godina kada je neotkriveno ostrvo pokrenulo karte, nazvano je kao Sandy Island na sjeverozapadu Nove Kaledonije, ima veličinu Manhattana. Međutim, kada je grupa naučnika otplovila u to područje, nikada nisu pronašli čvrsto tlo, već otvorili su vodu. Objasnili su da je to moguće zbog ljudskih grešaka ili mogućeg splavarenja. Prokleta ličnost u Nancy, Francuskoj. Ako istražujete ulice Nancy, Francuske, možda ćete se radoznati ako zamućene vidite oblasti. Dobro je što ljudi brzo uzimaju slike kao dokaz. Ispostavilo se da u stanu postoji strašna statua. Izgledalo je kao visoko statua poput ružne kose i bijele i velike oči. Neki kažu da je to samo tiki statua, ali zašto Google treba zamutiti područje na kartama? Nagoro, Japan. Ovo je malo selo koje se nalazi u Šaiku, Japan. Ono što ga čini jezivim su lutke locirane širom svijeta, koje proizvode i stara dama. Prema izvještajima, kada jednom osoba umre, ona je zamijeni lutkom. Još jedna grozna stvar je što nećete vidjeti ove lutke na istom mjestu, ali stara dama poriče pomjeranju ovih lutaka. I na samom kraju, ako ste gledali ili igrali Silent Hill, dobit ćete šok u ovome životu kada vidite slike ove oblasti u prikazu ulica Google Mapsa. Izgleda kao noćna mora sa iskrivljenim zgradama i sjajnim figurama, koja je vrlo slična Silent Hillu, međutim, kasnije je otkriveno da je to bio tehnički problem koji je rezultirao iskrivljenjem slike cijelog puta, iako je već oštećeno. Područje se i dalje osjeća jezivim jer ne možete vidjeti prethodne slike.